Lijep pozdrav poštovani gledatelji, ovo su vijesti televizije Dalmacija. Splićani će 10. srpnja ponovno na birališta. Nakon što je Ivica Puljak i jučer pomeo protiv kandidate osvojivši 48,73% glasova, u drugi krug će sa Zoranom Đogašem koji je dobio povjerenje 25,67% građana. Za pobjedu u prvom krugu Puljku je nedostajalo samo 520 glasova. Jučerašnje izvanredne izbore obilježilo je nekoliko povijesnih presedana. Split je po prvi put ponovno dao povjerenje istoj osobi da zasjedne u gradonačelničku fotelju. No odaziv je isto tako povijesno nizak. Gradsku vlast biralo je tek 33% Splićana. No pokazalo se da mala izlaznost ipak ne pogoduje velikim strankama. Puljak je u povijest pak poslao pametno za Split i Dalmaciju. S političke scene nestaju i Možemo i Nova ljevica, dok je izborno iznenađenje Domovinski pokret koji je ostvario dva mandata u gradskom vijeću. Za nezavisnog Antu Franića glasalo je tek nešto više od 300 građana. Nakon što su objavljeni neslužbeni rezultati u 22 sata, Ivica Puljak je uz ovacije i pljesak stigao u izborni stožer na Poljani Tina Ujevića. Ja se prvenstveno zahvaljujem svim građanima Splita koji su izašli na izbore, ali naravno zahvaljujem onima koji nisu izašli na izbori, ja se nadam da će sljedeći put kad budu izbori izaći još u većem broju. Ovo je važna pobjeda prvenstveno za građane grada Splita, važna je pobjeda i tako i za sve nas. Zahvaljujem svojim zamjenicima i drago mi je da ćemo nastaviti zajedno. Ovu pobjedu, ako ostanu ovakvi rezultati, ja se nadam i da ćemo potvrditi za 15 dana kada bude drugi krug. Kao što znate, ostvarili smo veliku pobjedu i u gradskom vijeću i sada ćemo imati većinu kojom ćemo moći sve ono što smo govorili, obećavali, sve one projekte koje smo zacrtali, sve što smo pričali, ne samo u kampanji, nego i ono što smo radili kad smo upravljali gradom Splitom, sve ćemo to moći zaista i napraviti u sljedeće 3 godine. Preporod Splita u naredne 3 godine obećao je Puljak i prokomentirao činjenicu kako je 67% Splićana zaobišlo glasovanje. Više ih je bilo na splitskim plažama. Izlaznost je mala u apsolutnim brojevima, ali kad pogledate izlaznost onih koji su nas podržali je bila velika i ovim se srušio još jedan mit u izborima, a to je da mala izlaznost odgovara strankama koji imaju puno članova. Ovaj put se dogodilo da su oni koji su i bili zainteresirani za izbore, a to su oni koji žele da nastavimo ovim smjerom, koji žele red u gradu Splitu, oni su izašli u većem broju. Ako centar osvoji 16 mandata, pružit će ruku suradnje svima kojima je Split važan, najavio je Puljak, no nekima ipak ne. Naravno, to nisu ni Kerum ni HDZ, pružit ćemo njima mogućnost da nam se pridruže, da s nama budu partneri isto tako. Mi ako i budemo imali apsolutnu većinu, mi ćemo i dalje nastaviti raditi onim smjerom koji smo zacrtali, a to je da su svi projekti koji su važni za ovaj grad, da dobijemo podršku cijelog gradskog vijeća. Kao prvi potez je najavio sastanak sa svim pročelnicima u Banovini, direktorima gradskih tvrtki i ravnateljima gradskih institucija. Da od njih očekujemo beskompromisnu borbu za javno dobro, a nas trojica ćemo biti prvi među njima i mi ćemo ih štititi od bilo kojeg utjecaja koji nije utjecaj za javno dobro grada Splita. Konkretno uz to će paralelno raspisati anketni natječaj za uređenje istočne obale i pokrenuti neke projekte koji su morali biti na čekanju. Puljku i njegovom timu nije naštetila ni prljava kampanja. Ono što ste svi vidjeli je da sve te namještene afere koje su bile namještene od podzemlja nisu utjecale na građane, čak dapače. Građani su nama dali povjerenje bez obzira na sva ta podmetanja koje smo doživjeli. Ono na čemu ću ja inzistirati je da se pronađu počinitelji toga, jer ljudi koji su spremni na takve stvari da bi postigli neki politički, nešto u politici, ja mislim da ne bi smjeli uopće više funkcionirati u politici. Ja ću inzistirati itekako da se pronađu počinitelji toga i da se razjasni cijela ta situacija koja je na neki način koja je na početku prijetila da će se pretvoriti u nešto u koje će se i u budućnosti moći doći do raznih podmetanja u političkom spektru. Na sreću se to nije dogodilo. Ja isto tako moram na ovom mjestu zahvaliti većini medija koji ipak sve to zajedno su zadržali u jednom okviru poštivanja i ljudskog dostojanstva i privatnosti. Luka Baričić je slavio s centrom u izbornoj noći, no on više nije politički akter. Ivici Puljku se isplatio rizik s izborima u kojima se nipošto nije želio odreći svog zamjenika Bojana Ivoševića. Iskreno,
jedva čekam prvi radni dan i da nastavimo raditi za dobro i grada. Ima puno stvari koje još treba u ovom gradu popraviti, doraditi, unaprijediti. Eto, samo jedva čekam ponovo početi raditi. U drugom studiju mi se pridružio kolega Hari Kočić koji će nam kroz vijesti komentirati izvanredne izbore u Splitu. Hari, Ivica Puljak je vjerojatno nadmašio i svoja očekivanja. Tako je, da, Ivica Puljak jest na kraju krajeva kada je krenuo u ovu priču, u ovu političku kocku s ovim izvanrednim izborima, rekao da on to radi da bi postigao upravo ovakvu situaciju kako je postigao, dakle gradsko vijeće u kojem može gotovo nesmetano vladati. S jedne strane, dakle, jest najavio to, međutim, nakon što su se dogodile sve one afere, konkretno ona Sexgate afera u kojoj nije uopće bilo seksa, bilo je očito da se i Ivica Puljak zapitao je li zaista napravio dobar potez, no na kraju se iz više razloga koje ćemo analizirati tijekom vijesti ipak ispostavilo da jest. Po pitanju, dakle, Ivice Puljka, ako može režija pustiti našu prvu grafiku, dakle, možemo primijetiti prije svega da je on, kao što si kazao, doslovno pomeo na ovim izborima i odnosno broj birača koji je uspio motivirati da je izađu na njih je 50% veći no što je to bio prošle godine, doduše na jako malu izlaznost. To je, kao što možete vidjeti ovdje, tek negdje 7000 glasova, međutim, u svakom slučaju bolje no svi ostali kandidati, sve ostale stranke koje, kao što možemo vidjeti, su de facto sve bile u minusu. U svakom slučaju jako dobar, dakle, rezultat za kandidata Centra. Razlog zbog kojeg je taj rezultat tako dobar je prije svega bila njegova kampanja. Dakle, ovaj put je uspio fokusirati tu svoju poruku. Ako se možete sjetiti prošle godine kada je također prije svih ušao u kampanju, Ivica Puljak je govorio o sređivanju Splita, o čišćenju ulica, o parkingu, o prometu, o svim tim stvarima. Ovaj put je njegov PR tim prepoznao, dakle, da jednostavno te teme su jasne, te teme su identične svim kandidatima. Na kraju krajeva Splićani to očekuju od svih i to jednostavno nije nešto što može raditi diferencijaciju na izborima, nešto zbog čega će ljudi kazati idem sad baš izaći na Puljka. Jedina poruka zbog koje su ljudi izašli glasati direktno za Puljka jest njegova poruka o uklanjanju HDZ-a i Keruma iz Splitskog gradskog vijeća i splitske politike općenito. Ovaj put se fokusirao isključivo na tu poruku, ove druge teme je potencirao direktno na pitanja novinara, ali nikada sam, i to mu je očito donijelo jako dobar rezultat i to je, dakle, motiviralo njegove birače da izađu. Međutim, treba na kraju reći, Mario, to je 15% tek ukupnog biračkog tijela u Splitu, što jednostavno nije previše, ali na ovako malu izlaznost je bilo dovoljno dobro. Hvala ti, Hari, za sada. Tek nešto više od 31% birača od više od 149.000 koliko ih ima pravo glasa izašlo je jučer na birališta. Evo kako danas, dan poslije, Splićani komentiraju izborni rezultat. Ja se ipak nadam da će ovi biti bolji i da imaju neko malo sad iskustvo. Svi su dobri kad dobro naprave posao. Kod HDZ-a mi se najprve ne sviđa od tako velike stranke da nemaju svog predstavnika. Doktor Đogaš, ok, ali mi se ne sviđa ni što je prihvatio takvu ulogu. Malo ljudi je izašlo, to me žalosti, ali uglavnom je spalo onako kako sam želila. Ne znam baš tako kako bi komentirao, ali pokazali su se kakvi su i opet su dobili izbore i to je to, nema šta. Znači, ništa s ničim. Uglavnom ne valja za grad, evo. Nadam se da će dobiti u drugom krugu, tako, mislim, Puljak, ne, Đogaš i eto, bit će to ok. Na kraju najveći izbor bi, vjerojatno bi ja žele. Rekao moj rođak, doli radi u Banovini. Vrime, inače se kontraštaja sa gradonačelnicima. Možda i u novini izaš sa Puljićem zadnji put, da li neću ga spominjati, da se najviše radilo za vrime žele. Puno priče, a teško da će šta nego napraviti. Hari, izbori u Splitu ostaće zapamćeni po nikad lošijoj izlaznosti birača, zapravo njih 69%, onoliko koliko ih je ranije izlazilo na birališta, sada je ostalo kod kuće. Tako je, da, i najzanimljivije je zapravo slušati sada političke stranke kako smišljaju razloge zašto je tomu tako i zašto je toliko malo Splićana izašlo na izbore. Jedan od glavnih razloga koje mnogi koji su izgubili na izborima ističu je taj da je bilo vruće, da su izbori bili u ljeto, što jednostavno naravno ne stoji. Izbori se održavaju diljem svijeta, na kraju krajeva i u Hrvatskoj smo išli i na izbore za vrijeme rata, išli smo na izbore na kraju krajeva parlamentarne prošle u srpnju, dakle 5. i 7. tako da
toplina ili kiša ili bilo što drugo, jednostavno nije argument za to zašto birači nisu izašli na izbore. Možemo kratko dakle vidjeti na grafici u proteklih nekoliko izbornih ciklusa, konkretno tri, taj pad broja ljudi koji izlazi na splitske izbore. Dakle, 2017. godine, kada je bila ona jedna dosta oštra kampanja između Andre Krstulovića Opare i Željka Keruma, 57,68%, prošle godine 43,97% i sada 31,57%. Prije svega, razlog je u tome što Splićani jednostavno pod navodnike ne vide više razloga za izaći na izbore. Ako smo mogli pažljivo pratiti ovu kampanju, primijetili smo da gotovo svi kandidati imaju ista obećanja, jer je savršeno jasno što u Splitu treba napraviti. Dakle, promet, istočna obala, obnova Poljuda, rješavanje otpada, to su sve teme koje su stare 10-15 godina, koje se uporno ponavljaju. Vidimo, Splićani uporno izlaze na izbore, a nitko te probleme ne rješava. I onda su građani jednostavno rekli, zašto bi ja izlazio na izbore, birao nešto, znaju što trebaju napraviti, a nikako da to naprave i međusobno se svađaju. Jedino je Ivica Puljak, ponavljam, dakle, uspio nagovoriti svoje birače da izađu pod tom egidom, riješimo se HDZ-a i HGS-a, pa ćemo onda riješiti te probleme koji traju 15 godina. Međutim, njegov mandat je jako kratak, obećao je renesansu Splita u 3 godine, to bi bilo ravno čudu kada bi uspio napraviti, tako da je pitanje što će biti na idućim izborima i kakva će nam biti izlaznost, jer ako Splićani za 3 godine vide da ni ova kao promjena koju su odabrali ne uspije donijeti promjenu u gradu, pitanje je hoće li ovaj broj, Mario, biti i puno manji. Na prijevremenim izborima za gradonačelnika Splita HDZ s nestranačkim kandidatom Zoranom Đogašom ostvario je gotovo isti rezultat kao i Vice Mihanović godinu dana ranije. Đogaš je istaknuo kako će biti konstruktivna oporba s 8 vijećnika, a u drugi krug ide po pobjedu za gradonačelničku poziciju. Povijesno niska izlaznost građana na izborima ovog puta nije dobro došla najvećoj stranci u državi. Nestranački kandidat HDZ-a i sam je vjerovao u bolji rezultat. Evo, građani Splita su izabrali i to su rezultati koje imamo. Dakle, ja sam očekivao malo bolje rezultate, ali HDZ je zapravo postigao rezultate, kako je Vice rekao, u skladu sa onima koji su bili do sada. Međutim, koalicijski partneri gospodina Puljka su očito jako izgubili, tako da je taj tajming i to vrijeme izbora očito bio plan koji se kolegi Puljku isplatio. Dakle, imamo to što imamo, ono što ja moram istaknuti na kraju, dakle, ponosan sam i na sebe i na svoje suradnike načinom kako smo mi tu kampanju odigrali. Supola manje glasova od svog protukandidata, Đogaš očekuje nastavak borbe u drugom krugu, ali kako kaže, bez niskih udaraca. Odigrat ćemo do kraja fer i pošteno i borbeno. Dakle, još uvijek postoje, jeli, dok postoji šansa, dotle se utakmice grada. Te mi ćemo ukazivati na ono što mislimo da gradu Splitu treba i na tome inzistirati, pa ako i drugi prihvate neke od tih stvari, super, jel? Prema tome, nećemo se spuštati na nekakav nivo i raditi nekakve konceptualne ili promjene u našem pristupu. HDZ je vodio afirmativnu i kulturnu kampanju, kaže Mihanović, koji je istaknuo kako će i dalje biti konstruktivna opozicija u gradskom vijeću. Ostali smo najveća opozicijska stranka u gradskom vijeću, što smo bili i do sada. Nadalje, želim se zahvaliti našem kandidatu, našem Zoranu, što je pristao biti kandidat koalicije Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske seljačke stranke. Želim se zahvaliti Zoranu što je vodio jednu afirmativnu, uključivu i pristojnu kampanju kakvu zaslužuje naš grad i smatram da smo mi na taj način, na neki način ostavili prema građanima dobar dojam. Koalicija HDZ-a i HSS-a dobila je podršku od 10.000 građana i s tim jednog vijećnika manje nego na prošlogodišnjim izborima. Ja sam spreman zapravo na sve, tako da bi s takvom situacijom mogao upravljati, ali evo, trebamo vidjeti konačne rezultate, jer to ostaje u brojevi ovi koji su bili, koji su, ja nisam siguran da imao definitivne brojeve, dakle 15.822, jel? Tako da treba vidjeti to do kraja, kad se definira stvar do kraja, onda ćemo biti potpuno izvjesni. I dok je prošli tjedan najavljivao iznenađenja, sinoć je u HDZ-ovom stožeru pred novinare izašao tek iza 22 sata sa znatno lošijim rezultatom nego je i sam očekivao. To je loše, ali mislim da je izlaznost zapravo pokazala ono što mislim da svi mogu potvrditi, kolega Puljak to može potvrditi, dakle ovaj put
izbori koje su mnogi nazvali nepotrebnima, tako su i građani očito mislili, tako da su oni koji su bili motivirani za tu opciju izišli, a ovi drugi zapravo nisu. Ono što, ispričavam se, ono što kad je mala izlaznost, to je ono što je problem. I da sam ja postao gradonačelnik s tako malom izlaznošću, i to bi bio onako legitimitet koji nije baš, s kojim ne bi bio presretan. Tako da vjerojatno i kolega Puljak osjeća isto. U utorku za gradonačelnika nestranački kandidat se odlučio bez loga HDZ-a, a na pitanje novinara odgovorio je li ga personalizirana kampanja koštala nedovoljnog rezultata za pobjedu u prvom krugu. Ne mislim. To je bio takav odabir. Svaka kampanja je zapravo personalizirana. Vi ste i sad imali kolegu Puljka, i dvoje dogradonačelnika, takvi kakvi jesu, građani su honorirali to kako su honorirali i to je to. Tvrdi kako ovo nije poraz najveće državne stranke, već da su izbori pokazali da je Ivica Puljak uklonio koalicijske partnere iz političke priče Splita. Ako imamo rezultate koji su više manje sukladni onim što je bilo, dakle HDZ nije uopće bio povodom ovih izbora, nego je bila namjera gospodina Puljka da se riješi svojih koalicijskih partnera, i tu trebate vidjeti ono promjenu. HDZ je više manje ostao na sličnim pozicijama. Građani Splita možda nisu u dovoljnoj mjeri prepoznali tu promjenu, taj iskorak HDZ-a i tako, ali to je situacija s kojom treba živjeti, bit će vremena. Predsjednik stranke Vice Mihanović osporio je informaciju kako je njihov nestranački kandidat dobio manje glasova nego što HDZ ima članova, te rekao kako su spremni za drugi krug izbora. Idemo ponovno do kolege Harija u studio. Upravo mnogi najvećim gubitnikom ovih izbora smatraju Hrvatsku demokratsku zajednicu. Da, HDZ se ponovno nije iskazao, kažem ponovno zbog toga što su ovo već treći izbori u jako kratkom vremenu gdje su oni ostvarili jako upitan rezultat. Prvo su imali županijske izbore gdje su tek iz trećeg pokušaja uspjeli konstituirati županijsku skupštinu, i to prelazom iz ljutog rivala Domovinskog pokreta, dakle koristeći jako napredne političke igre da bi tu situaciju uspjeli riješiti, i onda dva puta za redom u Splitu ista situacija. Dakle, to što je Zoran Đogaš bio kandidat, neki su u početku ocijenili dobrom taktikom jer je u mnogo čemu sličan Ivici Puljku, međutim to se na kraju ispostavilo zapravo lošom taktikom, bar za sada u prvom krugu izbora, kažu neki analitičari, zbog toga što ljudi ne vole kopije, žele vidjeti nešto autentično, nešto dakle iskreno. S druge strane, HDZ-ovci naravno ne mogu biti zadovoljni činjenicom da Zoran Đogaš nije iz njihovih redova. Podsjetimo, članovi stranke, kojih negdje ima 5000 u gradu Splitu, kako je jučer rekao Vice Mihanović, to su ljudi koji idu na skupove, to su ljudi koji na kraju krajeva doniraju novac, koji mašu zastavama, koji rade ankete, koji rade zapravo sve u stranci, i onda nakon nekog vremena dođe netko i kaže ok, mi imamo kandidata, ali to neće biti nitko od vas. Naravno da to neće naići na dobar odaziv, barem nije u ovom prvom krugu. Vidjet ćemo mogu li nešto mobilizirati u drugom. Možemo kratko pogledati dakle na samoj grafici i stanje sa HDZ-om. Činjenica da oni jesu imali sličan postotak kao što su imali dakle prošle godine na izborima, međutim s druge strane možemo vidjeti da su imali oko 3000 glasova, odnosno gotovo 4000 glasova manje no što su ih dobili prošle godine. Dolazile su još za vrijeme izborne noći informacije iz istočnih Kotareva grada Splita kako jednostavno odaziv nije takav kakav je bio. Ono što sam mogao čuti neslužbeno je da Đogaš jednostavno nije dovoljno komunicirao s ljudima iz gradskih organizacija. Dakle, to su oni ljudi koji zovu, koji tjeraju ljude da izađu na izbore, koji rade onaj teški posao na terenu. Oni nisu bili zadovoljni s njim. Može li to Đogaš promijeniti u ovako kratkom vremenskom periodu? Povijest nas uči da zapravo i ne može. Dakle, jako teško je stići ovaj rezultat. De facto se to u Europi nikada nije dogodilo da neko nadoknadi baš ovoliku razliku, ali evo, duga su dva tjedna pred nama pa ćemo vidjeti. Suradnja s Puljkom može, kažu iz SDP-a, ali ne bezuvjetna. Dva mandata osvojila je stranka Socijaldemokrata koju je na prijevremenim izborima predvodio kandidat za splitskog gradonačelnika Davor Matijević, za kojeg je glasalo 1779 Splićana. SDP je potencijalni partner Ivice Puljka, a njihov Davor Matijević istaknuo je kako mu je žao što Puljak nije odnio pobjedu u prvom krugu. 198 točaka od jutra smo mu podržavali, bili smo apsolutno konstruktivni partneri tada, i ono što je najvažnije, sad pustimo je li Ivica Puljak ili ne znam ko, to je budućnost Splita.
Ono što očekujemo od novog starog gradonačelnika je da upravo se bavi onim problemima o kojima smo razgovarali u kampanji i da se krenu rješavati ti problemi o kojima se godinama priča. To ono što je najvažnije. Pustimo sada i matematiku i kalkulacije, ajmo početi pričati, ajmo zapravo početi rješavati te probleme o kojima već 20 godina ponavljamo, a Split i dalje stoji na mjestu. Iznenadila ga je mala izlaznost birača, no kaže to ne treba biti alibi za loše rezultate. Pravila igre su bila jednaka za sve, Ivici Puljku se isplatilo, Split je odabrao njega i na tome mu treba čestitati. Komentirao je i loš rezultat HDZ-a koji sa nezavisnim Zoranom Đogašem nastavlja utrku za splitskog gradonačelnika. Ko mi šta veseli, to je loš rezultat HDZ-a, to je mala satisfakcija u ovome, ali o njihovoj poziciji neka oni komentiraju. Gledajte, ne mogu biti zadovoljan sa rezultatima SDP-a, ali sam ih zadovoljniji kada je to išlo na uštrb nekoga ko nije pripadnik desnice ili ko nije pripadnik HDZ-a, tako da treba to poštivati. SDP je jasno dao do znanja kako je suradnja sa Puljkom moguća uz određene uvjete. Između ostalog traže početak gradnje garaža, raspisivanje natječaja za ugradnju liftova, osnivanje fonda za medicinski potpomognutu oplodnju, ugradnju krematorija i azila za životinje uz smanjenje prireza na 9%. Iako ne s rezultatom kojeg su priželjkivali, SDP je ostao u vijeću i baš kao Most mogu biti poželjna udavača. Hari. Ono što treba reći na početku jest da SDP nikako ne može biti zadovoljan rezultatom ovih izbora. Imali su bolju kampanju no što su imali prošle godine, međutim još uvijek bez neke jasne poruke. Na kraju krajeva ljevica je u takvoj poziciji u cijelom svijetu. Nije točno jasno što je to što oni nude ljudima. Aktualni kandidat, gospodin Matijević, pokušao je to riješiti na način da je predstavio puno svojih planova. Dakle, od liftova za zgrade, preko krematorija, preko pomoći dakle roditeljima koji imaju problema sa začećem, međutim to je jednostavno bila jedna raspršena poruka koja je u jako kratkom vremenu pokušala biti prezentirana i to nije prošlo kao Puljkova koncentrirana poruka, trebamo maknuti HDZ, dakle HGS, to bi trebala zapravo biti poruka i SDP-a, međutim oni se nisu za to odlučili. S druge strane imamo tu situaciju, jesu li oni poželjne udavače, ne bih rekao da će oni biti ti koji će Puljak prve kontaktirati, iako on jest u izbornoj večeri kazao da će njima pružiti ruku, jasno je da će mu Most biti dovoljan za većinu i onda je zapravo pitanje isplati li se SDP-u ulaziti sa de facto prirodnim neprijateljem u nekakvu programsku suradnju zbog toga što je jasno da je Puljak uzeo dosta SDP-ovih birača. Možemo kratko vidjeti dakle i to na samoj grafici, dakle koliko je koja stranka dobila vijećnika i ono što je sasvim jasno da Most koji je nekada imao gradonačelnika Splita ne može nikako biti zadovoljan s ovim rezultatom, a da će Puljku biti sasvim dovoljan, dakle Most, ispričavam se, da bi uspio dobiti vlast. I jako teško je zapravo vidjeti nekakvu budućnost SDP-a u Splitu, osim ako ne nađu nekakve korjenite promjene. I ovdje ne mislim naravno na kandidate i na vodstvo, jer to je rijetko problem. Njima je problem poruka koju moraju konačno pronaći, definirati i u sljedeće 3 godine u gradskom vijeću nekako profilirati da Splićani znaju tko su oni, za što se konkretno zalažu i onda bi eventualno mogli ostvariti bolji rezultat od ova dva vijećnika. Osim SDP-a, potencijalni partner Ivice Puljka u Splitskom gradskom vijeću je i Most. Njihov kandidat Josip Markotić po izlasku rezultata došao je u stožer centra kako bi čestitao Puljku na osvojenim glasovima. Odlučio je i svoj mandat staviti na raspolaganje, nezadovoljan rezultatom kojeg je na izborima postigla njegova stranka. Josip Markotić nije ispunio ni vlastita očekivanja jer je prije izbora najavljivao kako će Most biti iznenađenje izbora, zbog čega je svoj mandat stavio na raspolaganje predsjedništvu stranke. Naša želja i nekako naše iskustvo iz kampanje i ono što smo do sad radili je išlo prema tome da smo očekivali puno veći postotak, barem nekih 90%. Unatoč tome, Most je jedna od dvije opcije Ivice Puljka za suradnju, s obzirom kako je bio najvjerniji programski partner stranke Centar u prošlom Splitskom gradskom vijeću. Ponudit ćemo nekakve svoje uvjete, koji neće biti ucjenjivački uvjeti, nego nešto što smo i do sad radili, znači projekti na korist grada. Ukoliko gradonačelnik bude suglasan, koji god bude bio suglasan s time, ukoliko vidimo s ostalim partnerima u vijeću da podržavaju ono što mi tražimo, ne vidim zašto bi bio problem surađivati. Dodaje, Most je razočaran i jako malom izlaznošću, a odluka o stavljanju mandata na raspolaganje donesena je prije izbora.
Škari Most ipak nije najveće iznenađenje ovih izbora kako su neki predviđali. Tako je, da, nadali su se i u Mostu da će biti taj nekakav dark horse izbora, taj nekakav neočekivani, na kraju krajeva čak su neki od njih i sanjali pobjednik, međutim daleko je ovaj rezultat od toga, dakle ako možemo vidjeti kratko i njihove brojke, one su vrlo jednostavne, a pokazuju da su daleko od toga da budu dovoljne za išta drugo osim da budu taj jezičac na vagi. Dakle, kao što možemo vidjeti, imali su 41% manje glasača na ove male brojke. To izgleda puno, ali to je zapravo 2000 glasača manje no što su to uspjeli privući 2021. godine. I zapravo ne bih ponovo kazao tu da je stvar u kandidatu. Most kao i SDP imala je dobro kandidata, artikuliranog, koji je bio na kraju krajeva i dobar gradski vijećnik i dobar suradnik Puljku. Zajedno kao tim, njih troje su jako dobro radili, napravili su nekoliko projekata koji su zapravo bili možda i među najkonkretnijim stvarima koje su napravljene u proteklih 10 mjeseci u Splitu, ali ponovno je problem naravno vidljivosti. Dakle, ne možete vi u jako kratkom vremenu koje su oni imali pripremiti tako dobro kampanju da se uspijete promovirati da bi Splićani glasali za vas. Ono što se često dogodi političarima, ali i nekim novinarima, misle da su građani upućeni u stanje na splitskoj političkoj sceni jednako kao što su oni, a građani naravno nisu, što su pokazali i svojom izlaženju. U svakom slučaju Mostu ostaje samo nastaviti dalje raditi. Ovdje su Splitu u dosta kompliciranoj situaciji. Dakle, ponovno će ići u jednu suradnju s ljevicom. To automatski znači da oni neki ideološki glasovi nikada neće biti na njihovoj strani i da će morati također raditi puno više na svojoj vidljivosti i na čistoj, dakle jednostavnoj poruci koja može stati u jednu rečenicu kako bi zapravo predstavili zašto je Most taj kojemu bi Splićani trebali na ovim budućim izborima dati glas. Izgleda kako je Split predvodnik u novim trendovima, poručio je kandidat HGS-a za zamjenika gradonačelnika Igor Stanišić. Njegov šef, Željko Kerum, nije se ni pojavio u izbornoj noći u svom stožaru. U gradskom vijeću će imati dva vijećnika, jednog manje nego u prijašnjem sazivu. U oči izbora Željko Kerum pjesmom je najavljivao potop stranke Centar. Ode Puljak! U izbornoj noći u HGS-ovom stožeru nikome nije bilo do pjesme. Kerum se kao ni prošli put nije pojavio, a javnosti se obratio zamjenik Igor Stanišić. Svakako čestitam gospodinu Puljku na njegovom rezultatu. Što se tiče nas, mi smo po svemu sudeći ostali treća opcija u gradskom vijeću i gospodin Kerum treća opcija kao kandidat za gradonačelnika i tu nije neki pad u odnosu na nas, ako gledamo u tom smislu, nego prije godinu dana. Ne bi tražio alibi, svima je bila ista izlaznost, bilo je 30% svakom od nas. Građani su izabrali kako su izabrali. Gospodin Puljak po svemu sudeći kako sada stvari stoje, de facto će sam imati većinu, tako da više nema alibija u partnerima ni u nikome. Mi koji smo bili i do sada unutra znali smo da nije u partnerima problem, ali evo sada mu se izbio taj alibi i ja se nadam da će konačno početi raditi za ono što su ga ljudi izabrali. Željko Kerum potvrdio je prošlogodišnje treće mjesto u utrci za gradonačelnika, ali ove godine su samo dva vijećnika ušla u gradsko vijeće. Pa nisam iskreno nešto posebno razočaran, situacija je upućivala sve da će biti ovako kako je bilo. A što se tiče partnera, pa vidjet ćemo, ako gospodin Puljak ima sam 16 vijećnika kako sada stvari stoje, onda je sasvim nebitno ko će kome biti partner, tako da tako je kako je. Šta ako ne bude? Ako ne bude imao 16, onda ćemo pričekati pa ćemo vidjeti hoće li on je pobjednik. Pretpostavljam da će ljudi i za njim, tako da neće i za mnom sigurno. Puljku je potpuna vlast u gradskom vijeću iskliznula za jednu ruku, a Lidija Bekavac krivca za rezultat vidi u maloj izlaznosti. I do sada je bila u našoj mladoj demokraciji gdje praktično 2009. godine prvi put biramo direktno gradonačelnika i gradsko vijeće. Mala izlaznost je pokazivala trendove koji pogoduju velikim strankama, a to su HDZ i SDP. Međutim, izgleda da je Split predvodnik u nekim novim trendovima i evo večeras smo svjedoci toga da mala izlaznost je pokazala jednu drugu pobjedu i možemo reći da mala izlaznost, protestna izlaznost, ovi koji su izašli i protest naših sugrađana koji nisu izašli. Tvrdi kako neće tražiti alibi za loš rezultat stranke, te da su spremni na sudjelovanje u novom sastavu gradskog vijeća. Živjeli sretno, goodbye!
Nakon što je prije 9 godina prestao biti gradonačelnik, Željko Kerum se odlučio na četvrtu kandidaturu, no i ovoga puta bezuspješno. Hari? Tako je, da, Željko Kerum izgubio je treći put za redom i mnogi se pitaju zapravo je li ovo bilo vrijeme da pokuša Igora Stanišića staviti u bitku. Na kraju krajeva ovo su bili izvanredni izbori za koje se nitko osim Ivice Puljka nije stigao pripremiti i možda je bilo pravo vrijeme da se Stanišić okuša u nekom svom prvom pokušaju. S druge strane, pitanje je li bi Željko Kerum dobio i ova dva mandata koja je dobio da se nije kandidirao, odnosno da je to prepustio svom prvom zamjeniku. Po pitanju Željka Keruma, tu je također problem poruke. Dakle, ako se onda kada je ušao u politiku, Željko Kerum je govorio protiv HDZ-a i SDP-a. On je bio taj treći put, on je bio poduzetnik koji nije opterećen politikom, koji će pokrenuti grad. Međutim, nakon toga koalirao je s HDZ-om, de facto se tu odredio prvo kao desnica, a sada na ovim izborima je pokušao zamijeniti HDZ govoreći ljudima da je on bolji kandidat HDZ-a nego Zoran Đoga, što stvara jednostavno nekakvu konfuziju, ali prije svega nema te jasne poruke kandidata zašto bi on trebao dobiti glas i samim tim rezultat je ovakav kakav možemo vidjeti. Dakle, HDZ i Kerum kada se zbroje zajedno sa Domovinskim pokretom zapravo imaju 12 glasova i da se svi zajedno su se spojili, svejedno ne bi uspjeli doći dalje od ovog rezultata koji sada imaju, svejedno ne bi uspjeli preuzeti vlast u gradskom vijeću. Most je jasno na strani centra, jednako tako SDP koji tu pliva, ali naravno da nitko od njih neće koalirati s HDZ-om i Kerumom, to su rekli više puta. Dakle, pitanje je li ovo sada kraj politički avanture Željka Keruma. Ono što je on kazao jest da ostaje u politici. Za 3 godine su nove izbori, znači za 2 godine već ponovno, nažalost, nova kampanja. Hoće li Kerum pokušati i peti put, naravno, vidjet ćemo tek tada. I za kraj, Hari, Ante Franić, pametno možemo, HNS i HSLS nisu ušli u vijeće, oni će barem sljedeće 3 godine biti izvan parlamentarna oporba u Splitu. Zapravo je pitanje koliko će oni biti izvan parlamentarna oporba, odnosno koliko će oni uopće biti uključeni u splitski politički život kao nekakvi aktivisti, kao nekakve stranke koje trenutno nisu u gradskom vijeću, jer mnogi od njih su zapravo tek zakoračili u politiku i vrlo vjerojatno ih ovakvi rezultati nisu ohrabrili da se nastave baviti politikom. Možemo kratko vidjeti, dakle, popis svih tih kandidata koji nisu uspjeli doseći tih 5% i ući u splitsko gradsko vijeće. Prije svega imamo Tamaru Visković i Kristinu Vidan koje su trebale ići zajedno. To je sada apsolutno svima jasno i kada se zbroje, zapravo veliku bitku bi vodile s Domovinskim pokretom, bili ušle u vijeće, vjerojatno bi dobile 1 ili 2 mandata, ali upravo u tome je vrlo vjerojatno u pregovorima bio problem jer je jasno da ne mogu osvojiti mnogo, pa je bilo pitanje koja će od ovih stranaka prepustiti ono prvo mjesto na listi, odnosno dakle mjesto kandidata, i oko toga se očito nisu mogli dogovoriti. Dakle, jedna stara bojka splitske političke scene, što bi se reklo, svi žele biti gradonačelnici, a realnu političku snagu zapravo i nemaju. Imamo, dakle, tu Hrva Bašića, to je jedna nezavisna lista mladih i HSLS-a. Dakle, oni na neki način su bili simpatični na ovim izborima, no naravno ni dovoljno novca, ni dovoljno dugu, ni razrađenu kampanju nisu imali da bi ih Splićani uopće i primijetili. Dobro su osvojili i ovoliko glasova. S druge strane imamo Antu Franića, nezavisnog, koji je imao dosta viđenu kampanju, dosta je glasan, bio u gradskom vijeću i dosta se trudio svo ovo vrijeme. Međutim, s druge strane, nema podršku stranke, nema jasnu viziju, ponovno jedne poruke, i više izgledao kao konfliktan reakcioni kandidat koji više reagira nego na što nešto nudi, koji se više svađa nego što pomiruje. To na izborima jako rijetko prolazi, najčešće za vrijeme nekakvih velikih kriza, a za sada velika kriza nije. I na kraju Zdenka Šarolić, HNS i Laburisti, među zadnjima su ušli u kampanju, jednako tako jako su slabi i na nacionalnom nivou i ovdje u Splitu su zapravo na početku priče. Pitanje je hoće li preživjeti do idućih izbora, ali ako je prežive do idućih izbora, mogu li zapravo na njima, Mario, ostaviti nekog velikog traga. U svakom slučaju ne očekujemo od njih velike većine da će ostati involvirani u splitsku politiku, eventualno gospođa Visković i Vida. Hari, hvala ti na ovoj detaljnoj analizi, a hvala i vama poštovani gledatelji na pozornosti. Stigli smo do kraja vijesti televizije Dalmacija. U nastavku programa doznajte i kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Srdačan pozdrav.